čini se da nema toliko istaknutih političara, ima više stručnjaka. Smatrate li da idući saziv treba biti manje političan, više stručnjaka? Ja sam jedan od onih koji ne smatraju da netko koji je ušao u političku stranku time što je pristupio političkoj stranci izgubio išta od stručnosti. Uključujući i mene samog, ja sam inače profesor matematike, pa doista ne znam kako bi to imalo veze. Doduše, kako ovi sad funkcioniraju, pitaću ministra Fuchsa, jel Pitagorin poučak još uvijek na snazi ili je koalicijskim sporazumom sa DP-om to promijenjeno, ali dobro. Tako da treba biti jedan balans, ali evo mogu reći, dakle, nikoga ne diskvalificira to što se u određenom dijelu svoje karijere bavio politikom, kao što ga niti dodatno ne kvalificira. Pretpostavljam da to neće biti ključni kriterij, ali da neće prevladavati, da ih neće biti onoliko kao u ovom sazivu. Ali s obzirom na sve prigovore koje smo čuli predsjednika Republike za sadašnji saziv Ustavnog suda, pogotovo za predsjednika Ustavnog suda, upravo je to isticano, dakle, bliskost stranci pojedine je isticano kao zapravo najveći njegov problem. Što se tiče političkih, svjetonazorskih i drugih stajališta pojedinaca koji se bave politikom, oni su unaprijed poznati. Prema tome, za pretpostaviti je da će određene političke stranke željeti imati pojedince koji imaju slična svjetonazorska i druga stajališta u Ustavnom sudu, kakva su i njihova. Ali to ne vrijedi samo za desno. Dakle, ja sam na samom početku rekao da određene stranke koje imaju dijametralno suprotna stajališta o temeljnim ljudskim pravima, uopće ne želimo s njima razgovarati o tome. Prema tome, pretpostavljam da su takvi kriteriji i za pojedince koji jasno ističu svoje stavove. I to je to. Jedna od stvari koje vlada još nije riješila, trebala bi riješiti na sjednici ovog tjedna, su državni tajnici. Smatrate li da se s tim kasno? Što se mene tiče, ne moraju ih ni imenovati. Ne bi ulazio u dinamiku rada parlamentarne većine, ako DP-ovcima ne smeta da ih ove zavlače dva mjeseca, što bi mene smetalo? Da, recimo to tako, da sad ne dajem one opise o protugradnim raketama i tome slično. Bili ste član vlade, koliko je realno u ovoj situaciji to što Domovinski pokret traži između 11 i 15? Smatrate li da je... Jesam član vlade, ali tad je bio jedan zamjenik ministra. Ovo je sada jedna vrsta većeg broja državnih tajnika u odnosu na broj ministarstava da se zadovolji sva kvota. Ali ono što traži DP je stvar pregovora njih, jer bez DP-a nema većine. Prema tome, da nema DP-a, HDZ ne bi imao ni jednog ni ministra ni državnog tajnika. Sada koliko će oni to njima cijeniti i koliko će ovi sami sebe ocijeniti, hoće li se precijeniti, to je stvar njihovog odnosa. Do sada su ovi prešli dosta crvenih linija, tako da evo ne znam koju nijansu sad imaju volju prelaziti ili ne prelaziti. A kažete, ovi su prešli? Ha, DP. Već sam sam sebi dosadan, ali dobro je ponavljati da se čuje. Dakle, to je to.